Back together. Wind of Change, COVID agenda. Što smo naučili? Dobar dan još jednom svima. Kakva bi ovo bila zdravstvena konferencija ili zdravstveni summit kad jedan cijeli panel ne bismo posvetili vjerojatno zdravstvenoj temi desetljeća, ako ne možda i stoljeća. Naravno, radi se o covidu, o pandemiji koronavirusa. Dakle, to je tema koja još itekako traje, naravno, aktualna i koja traži odgovore prema budućnosti, ali svakako treba vidjeti što smo do sad naučili o covidu i baš kao što kaže i naslov našeg panela Wind of Change, COVID agenda, što smo naučili. Tu su naravno relevantni gosti na tu temu. Idemo jednog po jednog pozdraviti. Za početak Ivica Lukšić, profesor, doktor Ivica Lukšić, ravnatelj Kliničke bolnice Dubrava. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. S nama je i profesor Ivan Đikić, molekularni biolog, svjetski stručnjak u istraživanju tumora i zaraznih bolesti, profesor na sveučilištu Goethe u Frankfurtu i član Max Planck društva. Gospodine Đikiću, dobar dan. Dobar dan vama. Nakon toga primarius Bernard Kajić, epidemiolog u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, voditelj službe za epidemiologiju zaraznih bolesti. Gospodine Kajiću, dobar dan vama. Dobar dan. I još komunikacijski dio priče, naravno pokriva gospodin Ivan Pakozdi, prodekan za razvoj i pročelnik katedre za odnose s javnošću na Edward Bernays Visokoj školi za komunikacijski menadžment. Dobar dan. Evo, to su naši današnji sugovornici, pa idemo probati krenuti od onog, kako se kaže, najaktualnijeg. Pričat ćemo o tome što smo naučili o svemu ovome, jer je već dosta vremena prošlo od kad smo prvi put se suočili sa pošasti zvanom COVID. A recite mi, gospodine Lukšiću, i pitanje za sve zapravo, kakva je situacija trenutačno sad s COVID-om? Pa, kao što svjedočimo, dakle, mi smo u 4. valu epidemije. Rekao bi da se on ipak razlikuje po mnogo čemu u odnosu na prethodne valove. To je? I, pa prije svega, znači, imamo jedan određeni broj cijepljenih naših građana i za očekivati je, dakle, da će taj val biti manji u odnosu na prethodne. Dobro, možemo sad malo konkretnije tu nešto pozabaviti procjenama. Znate kako mi uvijek volimo te procjene nagađati. Gledajte, ono što možemo sigurni biti, to je da imamo jedno veliko iskustvo iz prethodnih valova pandemije. I to nas čini, rekao bi, sigurnim u planiranjima, čini nas, dakle, u jednom, rekao bi, u sustavu organiziranijim. A procjene postoje, one su definitivno u manjim relacijama i brojkama nego što je to bilo prije. Zapravo na početku pandemije mi smo znali jako malo toga i nismo znali što nas sve očekuje. Ako se sjetimo početka pandemije u ožujku prošle godine i danas bitna je razlika, rekao bi, u društvu, a tako onda i u zdravstvu, u liječenju i sve. Gospodine Đikić, vas zovu novinari svaki dan, vi odgovarate dosta intenzivno, pa ulazite čak i u neke polemike i tako dalje, ali ajmo, vaša procjena, odnosno za ovo što je rekao gospodin Lukšić, priča se o tome da smo mi pred 4. valom koji, eto, tako neće biti tako strašan, jel? Možemo tako reći? Prije svega, znanstvenici trebaju biti artikulirani, točni, to je naša zadaća, obaveza, i zato ja stvarno u sve svoje obaveze i volonterski nastupam u javnosti da bi prenio one poruke koje stvarno momentalno znamo. A današnja situacija je dosta pozitivna. Možemo reći da sa ovim virusom smo naučili živjeti normalnije nego prošle godine, da možemo uz oprez i uz minimalne, ali pravilne mjere i uz povećanje cijepljenja možemo reći da sa ovom bolešću možemo živjeti, putovati, raditi, školovati djecu. I sad, da bismo to postigli, moramo imati određenu razinu obrazovanja, razinu razumijevanja od građana, jer samo ako se to pravilno komunicira građanima, možemo od njih očekivati i pravilno ponašanje. I ja mislim da je to recept i recept onoga što je Danska napravila je jako dobro, u kojoj zemlji gdje ste imali stroge mjere, kontinuirano obrazovanje, informiranje ljudi o opasnostima i načinima kako to se može. Tamo je sad normalna situacija kao prije COVID-a. 85% ljudi je cijepljeno, sve mjere su maknute, jedino što nije maknuto je ulaz u tu zemlju. Znači, kad ulazite u zemlju morate imati sve mjere. Ali ako hoćete ići u noćni klub, hoćete ići u barove, sve je otvoreno,
Zašto? Zato što oni to mogu napraviti. Epidemiološki kolega Kajić će to objasniti. Kad imate 80% cijepljenih, vi ste zaštitili veći dio svoje populacije i trebate imati normalni život. Dobro, recite mi samo kad vi mislite da bi se u Hrvatskoj mogla dogoditi situacija kao što je u Danskoj, ovakvim nekakvim tempom, odnosno našim pristupom tom problemu? Hoćete iskreno ili hoću hoćete iskreno, da. optimistično, osobno? može iskreno optimistično. Ja bi sutra da je u Hrvatskoj takva situacija, no to nije realno. Ono što je u Hrvatskoj veliki problem je zbunjenost građana. Zbunjenost građana potječe od toga da imate u medijskom prostoru toliko kontradiktne informacije koje dolaze od vrhova znanstvenih ljudi u Hrvatskoj. Imate članove znanstvenog savjeta koji govore da virus ne postoji, da trebamo maknuti sve mjere i da smo pobijedili već virus 4 puta. A još uvijek smo u ozbiljnoj i opasnoj situaciji. Prema tome, kad to ljudi čuju, onda vam više ljudi gube jedan orijentir. U Hrvatskoj smo izgubili kredibilitet u znanstvenom svijetu, Retogel je zagađen sa svim tim dezinformacijama i to je nažalost nešto gdje mi kao zajednica, pogotovo vlada koja je trebala preko znanstvenog savjeta to koordinirati puno bolje, oni su izgubili tu borbu i sad je vrlo teško povratiti povjerenje građanima. Dobro, sad sve kad zbrojimo i oduzmemo to što ste rekli, je li to onda do kraja iduće godine se možemo očekivati vratiti u normalu, da tako kažem? Ja očekujem da ćemo početkom sljedeće godine ipak u Hrvatskoj doći do nekih 65% cijepljenih i ako neće biti opasnih varijanti imat ćemo sigurniju i bolju situaciju. Super, hvala vam na tome. Gospodine Kajiću, primarijus Kajić, rekli su mi da pazim sa titulama, da vi ovdje iz znanstvenog miljeja ste malo osjetljivi, ali ja mislim da vi niste osjetljivi, je li tako? A jeste li osjetljivi na broj ovih cijepljenih u Hrvatskoj, odnosno na ovo što je gospodin Đikić rekao sad, kaže 65%, sad smo na koliko? Dajte nas malo podsjetite i zašto se Hrvati do te mjere su skeptični prema cijepljenju? Mi smo prešli oko 50%. 52-3%, mislim, ne znam, na pamet, kod odraslih. Dobro. A u ukupnoj populaciji smo na 42-3% otprilike. To je i samo da kažemo, to je najgore u Europskoj uniji, skoro uz Bugarsku i Rumunjsku. Da, nema Bugarske i Rumunjske bili bi valjda najgore. To je kao s BDP-om slično, ali tamo su nas prešli zapravo. Da, to ne znam, ne pratim. Dobro. Ali i ovo što kaže profesor Đikić, da bi za 65% stanovništva cijepili do kraja godine, meni zvuči, nažalost, preoptimistično. Ja sam skeptičan, jer iz meni totalno nepoznatog razloga ljudi se boje cijepiti, odbijaju cijepiti, ne zanima ih. Kao da ne vide što se događa oko njih. Mislite nepoznatih razloga ili ovo što gospodin Đikić kaže da je određena, kako bih rekao, neka i društvena atmosfera građana od strane nekih sudionika u toj debati, ili je to naprosto, kako bi si vi to objasnili? Pa morate se nekako objasniti. Ne mogu se objasniti. Jer meni je to neshvatljivo. Evo, meni osobno je to neshvatljivo. Premijer je rekao da su možda Danci pametniji od Hrvata. Šta ne vjerujem? Znači, mora postojati određeni razlog, a to je zagađenost obrazovanja, zagađenost informiranja građana. Jer ja vjerujem i znam iz osobnog iskustva da u Hrvatskoj se znanost vrlo, vrlo cijenila od prošlosti, a i početka sljedeće godine. A sad je, nažalost, došlo do toga da demantiraju točne znanstvene podatke na najvišem nivou. Gospodin Đikiću, samo jedna intervencija. Dakle, svaki lijek ima svoje nuspojave, dakle, ljudi moraju to znati. Prema lijekovima nije takav otpor, a prema cjepivima je bio i prije pojave cjepiva protiv koronavirusa. A što kažete na one koji kažu, jesam li antivakser ako se ne želim samo s ovim cjepivom cijepiti, a cijepio sam se svim cjepivima ranije, koja su na neki način bila duže na sceni? Pa to je konflikt u mozgu. Kako može čovjek reći idem se cijepiti zato što putujem u Indiju, a neće se cijepiti od toga što mi može mama ili otac ili baka umrijeti. Taj jedan konflikt koji smo napravili sa COVID-om ne dolazi od znanosti, dolazi iz lažnih informacija, tih medijskog zagađivanja i, nažalost, sve zemlje koje nisu imale jaku vladu, koje je stvarno temeljila sve na znanstvenim podacima, su došle do ove situacije. Pogledajte Brazil, pogledali ste Ameriku u bivšem upravljanju i mnoge zemlje u Europi također imaju identičan problem. Ste Brazil uzeli kao dobar primjer sad? Kao vrlo loš primjer ljudi gdje politika imala apsolutno agresivan utjecaj. Zato me iznenadilo. Gospodine Pakozdija, idemo vidjeti oko te komunikacije. Ovdje su već neke kritike na način na koji se komunicirala priča sa cjepivom. Sada nam ne uzme cjepivo cijelo vrijeme ove panel diskusije, ali rekao bih da je to trenutačno najaktualnije pitanje. Pa idemo čuti s komunikacijske strane kako je to bilo riješeno i od vlade. Pa najlakše je reći ono što prevladava u javnom prostoru, a to je ništa ne valja.
Dakle, ja se ne bi usudio to reći zato što zaista imamo u javnom prostoru ljude sa itekako velikim kredibilitetom koji šalju itekako važne poruke koje ja mislim da su razumljive svima. Ali ja bih ovu problematiku čisto komunikološki podijelio na dva shvaćanja. Jedno je moje osobno kao osobe koja proučava taj tehnički aspekt komunikacije. Dobro. I tu mogu reći ja imam itekako puno razumijevanja prema svima koji su komunicirali i ponekad griješili u komunikaciji. Uzmite u obzir da se ova komunikacija odvijala u vremenu koje je abnormalno. Dakle, frekvencija i količina komuniciranja u javnom prostoru je izvan svih granica i naravno da se u takvom tempu komuniciranja, sjetite se onih konferencija 2 puta dnevno i svašta nešto, dakle, naravno da se dogodi da poruka postane nekonzistentna. Druga stvar za koju treba imati razumijevanja, svi ovdje znanstvenici, primarijusi, svi su se susretali s virusom kojeg su tek proučavali. Svaki dan dolazila je nova spoznaja i naravno da smo ono što smo rekli ujutro za 2 dana vrlo vjerojatno i korigirali. Dobro. Iz tog aspekta itekako imam razumijevanje. Dobro. Ako gledamo razumijevanje prosjeka populacije u Hrvatskoj, dakle prosječnog čovjeka do kojeg ta poruka dolazi, onda imamo problem. A taj problem zove se dojam. Ništa drugo. Imamo situaciju, prisjetit ćete se i vi i naši gledatelji, dakle da je nacionalni stožer bio prikazivan kao superheroji, djeca su ih crtala, izlazili smo na balkone, pljeskali smo medicinskom... Novine su ih stavljali na naslovnice, obučeno superherojska odjela i tako dalje. Pljeskali smo medicinskom osoblju na balkonima i to mi je zaista jedna slika koju ću pamtiti do kraja života jer sam sa srcem to radio. Međutim, ljudi su prestali vjerovati i stožeru i ljudima u javnom prostoru u onom trenutku kad su njihove poruke od opće zdravstvenih postale politički instrumentirane. Što opet treba imati razumijevanje i za to, jer ajmo biti realni. Dakle, ovo je situacija koja traje već 2+ godina. Naravno da moramo balansirati zdravstveni aspekt, gospodarstvo. Drugim riječima, moramo nekako normalno živjeti. Da. Dakle, ali problem je sljedeći. Imamo sliku komunikatora u javnom prostoru koji je postao ne više primarijus, akademik, znanstvenik, nego političar. Dakle, ljudi su u jednom trenutku počeli dobivati informacije o tome ko je od tih komunikatora na kojoj izbornoj listi, ko je zbog čega dopustio nekakvo javno događanje koje se možda nije trebalo dogoditi. I tu dolazimo opet do problema percepcije. Ok, hvala lijepa. Ovo je bilo zanimljivo, apsolutno za uvod oko toga kako se komuniciralo i se slažete s ovim izvodom, na neki način komunikološkom analizom. Gospodin Đikić, vi ste upozoravali da su tu političari zapravo uzeli glavnu ulogu, ali s druge strane i razumljivo je, kao što je rekao Ivan, da politika ima i druge interese. Dakle, mora zadovoljiti i ljude koji žive od svog posla, privatne poduzetnike, mora izaći na neke izbore, išlo se na tu par izbora za vrijeme svih tih vremena. Vjerojatno shvaćate tu poziciju. Apsolutno shvaćam i shvaćam ovo što je kolega rekao, da je ipak je to umor materijala, tako reći. I ljudi su umorni. Nakon 2 godine imate puno informacija koje su se mijenjale s razlogom, jer znanost je otkrivala nove stvari, nove mjere su se donosile. Trebamo biti dinamični. I razumijem također i sve predstavnike vlasti od lokalnih do federalnih radi toga jer to nije lagan posao. Ali ono što je izgubljeno, a to je izgubljen kredibilitet i konzistentnost. Oni nisu imali transparentan način tretiranja sebe, svojih i svih drugih. I tu je Hrvatska, sjetite se prošle jeseni, najviše izgubila ljudi jer smo ušli u tu jednu sferu da li treba ići u Vukovar ili ne, bez mjera, sa mjerama. Da li trebate imati pogreb ovog, onoga, izbore. I tu su, ja vjerujem, vlada je izgubila najveći dio i stožer je izgubila najveći dio kredibiliteta. A što se tiče komunikacije, mislim da nije dobro napravljeno u kampanji cijepljenja, tako da smo imali generalnu kampanju za sve. Po komunikacijskim standardima trebali smo imati ciljanu kampanju za mjesta u Zagori, mjesta u Primorju, mjesta u Istri i imati različite poruke. Tu su spominjali one nekakve buseve koji će dolaziti. Zapravo ja nisam vidio da su oni jako uspjeli. Oko toga mogu gospodina Lukšića oko toga pitati isto, ali zapravo ja nemam dojam kao netko ko promatra medije iznad prosječno da sam vidio tu priču o cijepljenju na sve strane. Dakle, nisam dobio dojam da se zapravo to došlo do svakog građanina ove zemlje. Ja vam znam u Frankfurtu gdje imate jako puno ljudi koji su došli iz drugih zemalja. Oni su radili kampanje na njihovim jezicima, znači iz Afganistana, iz
Bosne, iz Hrvatske. Znači, svaka kampanja je htjela prodrijeti do što više ljudi da bi ljudi shvatili točnost cijepljenja i neophodnost cijepljenja. I to je nešto što u Hrvatskoj je pričano puno, ali ja vjerujem i ja nisam vidio da je maksimalno su angažirani javni ljudi, kampanje, glumci, sportaši. Sve smo to trebali raditi i trebamo i dalje to da raditi, ne trebamo prekinuti sad. Ok, rekli ste da smo umorni već od svega ovoga. Gospodine Lukšiću, vi ste tamo u bolnici vašoj u Dubravi, u koju sam i ja naletio za vrijeme covida, a i sve pohvale za vaše djelatnike, vidio taj umor i te priče iz prvog vala. Te priče malo liče i na ratne priče, kao da slušate dogodovštine s fronte. Ne pretjerujem, vjerujem. Pa mi možete reći, što ste zapravo podijeliti nam neke anegdote ili dogodovštine, što ste doživjeli, a što niste prije covida doživjeli u ovom radu kao na covid odjelu? Pa, prvo hvala vam i drago mi je da vam je bilo dobro i da je, gledajte, mogli bi potrošiti puno više od ove emisije kada bi prepričavali situacije, anegdote ili stvari koje su se događale u toj bolnici. Na samom početku, dakle, pripremali smo se za nešto što smo gledali na televiziji, što smo i vrlo malo znanstvenih spoznaja imali. Pripremali smo se za bolest koja je nova. Cijela bolnica je napravljene su brojne preinake unutar bolnice, uveden je kisik, sagrađeni su, kao što znate, imali smo šatorsko naselje ispred. Dakle, napravljeni su sve preduvjeti za najlošiji scenarij kojeg smo očekivali, koji je bio tada, slušajući epidemiologe i slušajući struku koja je uzimala u obzir početak pandemije koji se događa oko nas. Naravno da je osoblje bolnice bilo u središtu, u fokusu toga i kako je vrijeme odmicalo, mi smo stvarno imali tijekom drugog i trećeg vala, dakle ove zime, bolnica nije radila 7 mjeseci za sve druge bolesnike osim samo za COVID bolesnike. U bolnici je liječeno preko 6.000 COVID bolesnika i cijeli je, dakle, svo osoblje je stavljeno u funkciji liječenja COVID bolesnika. Ja ne mogu propustiti jednu priliku zahvaliti se svim djelatnicima, jer na početku mi smo učili kako se oblačiti, kako je, dakle, mi u bolnici nismo imali infektivni odjel, mi nismo znali što je to hazard zona, što je, dakle, gdje je i neke osnovne epidemiološke postulate. Donosili smo, učili ste ona odjela kako se oblačuje i kako se nosi. Pomagali su kolege s infektivnih, imali smo tjesnu suradnju. Dakle, napravljeno je bezbroj koraka sitnih da bi sačuvali zdravlje, dakle, zaposlenika i svih koji su unutra radili i da bi osigurali čim bolje uvjete. Neki nisu ni izdržali pod pritiskom koji je bio ogroman, pa je bilo i napuštanja bolnica od strane liječnika i sestara. Bilo je, gledajte, morate razumjeti, različito ljudi nose stres i različito reagiraju. Druga stvar, to je trajalo neko vrijeme. Ljudi su neki mislili, nisu vidjeli perspektivu. Dakle, treća stvar, mi smo svi bili u funkciji liječenja COVID bolesnika. Sve druge naše stvari i naše specijalnosti stavili smo sa strane, tada primarno pružajući pomoć onima kojima je tada bilo najpotrebnije. Ja ću vas samo podsjetiti da smo u tom vremenu imali 2 potresa, da smo mi recimo 31. prosinca primili 50 bolesnika iz bolnice Sisak u jednom danu i taj dan smo imali 27 prijema naših bolesnika. To je gotovo 80 ljudi. Nama je dnevno umiralo po 20 ljudi na taj broj. To je ogroman stres. To su situacije koje nitko od nas nije bio pripremljen na tako nešto. Mi smo morali osigurati uvjete da i preko vikenda imamo gdje smjestiti tijela preminulih bolesnika zbog posebnog režima sahrana i tako dalje. Dakle, borili smo se sa nizom ne samo medicinskih, a paralelno u sve to skupa učili smo, upgradirali smo, dakle, način liječenja, dolazilo se do novih spoznaja, novih lijekova, novih metoda. Recimo, samo primjer, mi smo napravili projekcije prema onom na početku pandemije. Onda smo imali jedan način liječenja ili predominantan način liječenja za vrijeme drugog vala. U trećem valu je bilo mlađih bolesnika,
bilo je puno više onih koji su se liječili sa visokim protokom kisika, čime se sprječavao dolazak na respirator, ali onda dođete u problem da li imate dovoljno kisika za isporučiti, jer tu je trebalo, znači, način liječenja se promijenio, gdje je puno veće količine kisika. Mi smo u međuvremenu napravili novu kisikanu, koja je, da bi osigurali dotok kisika. Mi smo imali, dakle, mi smo imali u tim vršnim danima trećeg vala po 360.000 litara kisika na sat. Dobro, to meni ovako ne znači baš puno, ali mislim, ogromna stvar. Zvuči Vidite puno, što se događa. U takvom režimu liječenja takvih bolesnika imate i niz mogućih opasnosti na koje morate misliti. Obučiti osoblje da je jako opasno, da radimo u drugim uvjetima, ne samo u zaštitnoj opremi. I tu su se mijenjali protokoli od početka, od skafandera i od svega što smo koristili. Danas smo došli u jednu puno relaksiraniju fazu, ali ne, pratili smo stručna i znanstvena dostignuća kako i bili u korak s tim. Dobro, rećete mi kasnije da li se moglo i drugčije organizirati, zapravo da nije bolnica u Dubravi ta koja je jedina bila centralizirana i kako je sada, usporedba sa ovim sada, ali samo gospodina Kajića da ne ostane zanemaren. Naravno, rekao je svoju skepsu oko postotka procijepljenih, a onda moram pitati još dalje, a cijepljenje tom trećom dozom kao jedna stvar koja se pojavljuje, mi nismo ni 2 doze riješili za mnoge. Sad malo mi je čudno pitati, ali eto, treća doza je nešto o čemu se priča u cijelom svijetu. I još jedna stvar, cijepljenje djece. Isto mi je to teško pitati s obzirom da se kod nas ni odrasli ne žele cijepiti u nekom postotku. Da, činjenica je da je sigurno prioritet povećati obuhvat u općoj populaciji s 2 doze, nego davati 3. dozu. I isto tako je već prioritet cijepiti odrasle što većim obuhvatom nego cijepiti djecu. Jer što se tiče pitanja 2. i 3. doze, bolje imati 70% ili 80% cijepljenih sa 2 doze, pa čak i da to štiti s nekih 70-80%, nego imati 50% cijepljenih s 3 doze, ako ona štiti 90%. Dobro. Kad se to gleda na razini populacije. A što se tiče preporuka za cijepljenje 3. dozom i cijepljenje djece, to vidite da postoje različiti stavovi po raznim zemljama. Neki su već krenuli sa snažnom preporukom za cijepljenje djece i za cijepljenje 3. dozom kod određenih skupina stanovništva, a Izrael kod svih. Mi malo hoćemo pričekati. Evo, da budem iskren, možda to nije niti pošteno, ali prema svijetu, ali hoćemo malo vidjeti koliko je sigurna primjena u dječjoj dobi, recimo sigurno cijepljenje u dječjoj dobi. Djece? A što se tiče 3. doze kod odraslih, hoćemo vidjeti nekakav dokaz da je to stvarno učinkovito. Jer nama je jasno da postoje dokazi da s vremenom pada učinkovitost cjepiva nakon proteka više mjeseci kod određenih kategorija stanovništva, pogotovo kod starijih ljudi. Dobro. Ali jasno nam je i da postoje serološke studije koje pokazuju porast razine protijela nakon primjene 3. doze kod tih ljudi. Ali još uvijek nema jasnih dokaza da ta 3. doza poboljšava zaštitu i da ta poboljšana zaštita nakon 3. doze dulje traje. I zato mislimo, dok to ne vidimo, da je puno važnije angažirati se oko davanja te 2 doze onima koji nisu dobili. Gospodine Pakozdi, kako se vama čini ova komunikacija oko cijepljenja i sad ovaj argument? Evo, ja ću probati ovo pojednostaviti. Meni kao laiku, kao čovjeku koji nije iz medicine, stvarno ne mogu baš to uloviti. 1., 2. doza, šta meni znači 1., 2. doza, sad 3. koja se spominje. I sad jedno podpitanje. Je li problem bio u komunikaciji u cijeloj ovoj krizi, što za razliku od nekih drugih zemalja kod nas nije bilo rečeno? Ako do tog i tog datuma budete svi nosili maske i bude incidencija tolika i tolika, onda će vam idući prvi dan skinuti se ta i ta mjera. Dakle, u Njemačkoj i u tim nekim zemljama je bilo what if logika. Ako se dogodi to i to, onda će biti riješeno to i to. Ovdje kod nas se osjeća neki dojam da je bilo tu nekakve stihijske komunikacije, pa baš i oko cjepiva. Teško je dati precizan odgovor na ovo, ali činjenica je sljedeća da među ljudima se može čuti, jako često, da zapravo mi kopiramo Njemačku. I onda ide najčešće ona šala koja kaže
za 2 tjedna što je u Njemačkoj doće kod nas. Evo sad je rekao gospodin Kajić da ćemo mi malo pogledati šta se događa oko 3. doze. Što je sasvim legitimno i sasvim u redu. Kod Njemaca ili negdje drugdje? Kod svih pomalo. Kod svih pomalo, a i uključujući Njemce. Ali ja bih se možda vratio na onu esenciju te komunikacije gdje smo možda napravili jedan propust. Dakle, mi smo imali, još uvijek imamo situaciju da taj virus de facto ne djeluje na svu populaciju jednako. Dakle, ugroženiji su stariji sa različitim bolestima, djeca su najmanje ugrožena i sad činjenica je da mi u javnom prostoru komuniciramo kroz kampanje i sve ostalo sa svima jednako. Je li to baš tako? Je li bilo tako? Meni se isto čini da se nije naglašavalo da virus zapravo, ovaj specifičan virus, bira na neki način i drugčije djeluje na određene populacijske skupine. I pazite sad ovo, vi nekoga ko je po pričanju manje ugrožen, stavljate u poziciju da on svoj život stavi on hold, pauzira ga i da se ponaša jednako odgovorno kao i onaj koji je najugroženiji. Mislite da je odatle i ta iritacija prema narativu i komunikacijskom? Ne mora biti, ali propust je u tome što se prema svakoj publici moglo komunicirati preciznije. Danas to barem kanali dopuštaju. Dakle, vi u stranim zemljama imate primjere, možemo govoriti o SAD-u, možemo govoriti o UK-u, dakle, oni su vam puno češće nego mi imali edukacijske programe. Na primjer, česta poruka kod nas je bila, ako održavate nekakvo slavlje, okupljanje, neka to bude po epidemiološkim standardima, sa razmakom. Ja pripadam u mladu populaciju koja bi željela se družiti, izbjegavao sam to da se razumijemo, ali meni nikad niko nije rekao kako da ja organiziram rođendan po epidemiološkim mjerama. Da. Tamo je na televiziji tog bilo. Kako se šivaju maskice, kako održati svoje mentalno zdravlje u vrijeme lockdowna. Dakle, to nije zadatak ovdje liječnika, ovdje znanstvenika prisutnih. Dakle, to je zadatak ipak nekih koji su osmišljavali nekakvu komunikacijsku kampanju. Odnosno komunikacijski dio politike. Možda je pretencijozno reći politike, nije baš sve politika. Ali ja mislim da se moglo malo više angažirati, recimo, komunikacijskih stručnjaka koji bi nekako usmjerili tu komunikaciju. Opet se vraćam na to, nije sve tako loše, ali se moglo drugačije i mislim da bi rezultat bio nešto bolje. Možemo se malo našaliti pa reći na idućoj krizi koronavirusa, odnosno idućoj pandemiji, ćemo sigurno znati. A nije to zapravo ni šala posve, jer nama prijete virusi, gospodine Đikiću. Ako jedno griješimo, ne znači da neće doći neki drugi. Samo mi recite ovo, mogu zamisliti ove ljude koje iritira ta, kako oni kažu, korona propaganda, koliko bi ih još nerviralo da im je neko na televiziji objašnjavao kako da sašiju maskicu, što kaže kolega, ali je se slažete s tim da nisu bili ciljane poruke išle prema određenim dijelovima stanovništva i malo bi prokomentirate ovo što je rekao gospodin Pakozdi. Mislim da je gospodin Pakozdi u pravu da je jako važno imati edukativne programe prema ciljanim grupacijama. I javne poruke moraju biti jasne. I dojam političara je izrazito važan. I zato Angela Merkel funkcionira odlično. Radi toga jer ona dobi podatke od Robert Koch instituta koji su točni, znanstveni i jasne poruke. Na primjer, za cijepljenje 3. doze. To je neophodno za starije ljude od 60 godina jer im stvarno povećava i smanjuje smrtnost. A zašto onda to neko kod nas sad I to je meni nejasno. Znači, mi u Hrvatskoj jako često se izvlačimo na čekanje, na nerazumijevanje, ali podaci postoje. Podaci službeni postoje i kada bi gledali znanstveno samo, vrlo je jasno da 3. doza ima dobar učinak na stariju populaciju. Ali onda morate komunicirati prema njima točno. I u isto vrijeme reći mlađima, vi ste sada u većoj opasnosti nego prije. Veći broj vam je u bolnicama. Kolega Lukšić će reći koliki je postotak mlađih sada u bolnici nego prošle godine. Znači, za vas je 1. doza spas. Osim toga, 1. doza vam omogućava normalan život. Vi možete doći ovdje i razgovarati normalno gdje smo svi cijepljeni i zaštićeni. Znači, rad, obrazovanje za studente je izrazito važno. Znači, te poruke su važne. I sve što smo naučili ove godina, znamo da je točan znanstveni podatak, baza pravih odluka i baza pravog komuniciranja. I na kraju dojma političara za koje oni stvarno puno znače. U Hrvatskoj se meni čini da vrlo često imamo tu jednu dominaciju moćnika, gdje oni misle da znaju više o znanosti i nisu još naučili stvarno u pozadini se dobro pripremiti i onda raditi odluke
na malo duži rok koje će biti bazirane na podacima. Dobro. Gospodine Lukšiću, najavio sam vam pitanje je li organizacija sa COVID bolnicom u Dubravi bila optimalna i razlika između onog načina kada je to bilo tako i sada kako se tretiraju COVID bolesnici? Pa gledajte, mogu reći sigurno da tada kad je u Ministarstvu zdravstva oformljen ekspertna skupina i krizni stožer ministarstva, slušala su se struka i preporuke epidemiologa i donosila se najbolja moguća rješenja tada kako kohortirati bolesnike koji za ono što smo gledali i prema onim situacijama koje smo vidjeli, prije svega u Italiji, dakle, odabrati jedno mjesto gdje ih možemo grupirati, gdje im možemo pružiti adekvatnu skrb i koja nije samo vezana za COVID, znači za prije svega COVID bolest, nego i druge bolesti koji može imati COVID bolesnik u istom vremenu. I odluka je donešena da se napravi jedan centar i mislim da je bila vrlo ispravna i mislim da ono što je danas sa ovim iskustvom, ono što je Klinička bolnica Dubrava pružila svim bolesnicima tamo, jer u našu bolnicu dovoženi su bolesnici iz šire regije. Dolazili su bolesnici COVID koji su trebali kirurške zahvate, napravljene preko 800 kirurških zahvata kod COVID bolesnika. Dakle, dala je puno, mislim da je funkcionirala dobro i da je bilo jako dobra odluka. Jednako tako, kroz vrijeme, dobro vam je poznato da su s nama zajedno radili i kolege iz svih ostalih zagrebačkih bolnica i sestre i liječnici. Stjecali smo zajedno iskustva, stvarno smo učili u hodu, svi zajedno, što je omogućilo da u kasnijem koncem trećeg vala kolege na Rebru već formiraju svoju COVID jedinicu i to danas imaju de facto sve bolnice u našoj zemlji, pa tako i u Zagrebu. Mislim da je iskustva koja smo stekli zajedno su definitivno vrijedna i omogućili su nam, jer mi ćemo s COVIDom morat živjeti. Prema tome, to će biti bolest kao i sve ostale bolesti i moramo, i pazite, sve to skupa je napravljeno vodeći računa. Ideja je bila da se osigura i dostupnost zdravstvene zaštite za sve ostale građane. Dakle, ideja je bila da znači, COVID bolesnike kohortiramo na jednom mjestu, a da bi se omogućio zdravstveni sustav. Cijelo vrijeme, mogu reći, je ministarstvo itekako vodilo računa, balansiralo kako da zdravstvena zaštita za sve naše građane bude dostupna u čim većem broju. Međutim, i ovo što je akademik Đekić rekao, dakle, je neosporno cijelo društvo, svi mi, naravno zdravstveni sektor ponajviše, ali svi mi, pa do informiranja, do medija, se nalazimo u izvanrednim okolnostima. I ja vidim osobno problem u tome što te izvanredne okolnosti traju. I to je zbilja maraton. I zato se događaju i pogreške. Mi bi svi zajedno trebali se truditi učiti na onome što može bolje, da bi u vremenu koje je pred nama to popravili i bili bolji. Upravo o tome i pričamo ovdje i zapravo vidim da smo i naučili dosta, situacija je takva. Evo, profesore Đikiću, ono što se otvorilo kao tema, to su druge bolesti u COVID eri. Vi ste stručnjak za tumore, očekujete značajan porast nekih novih dijagnoza, karcinoma, posljedica pandemije i izostanka pravovremenih dijagnoza, ako je zapravo zdravstveni sustav bio koncentriran na COVID? Ne da očekujemo, nego već znamo na temelju podataka da će biti veliki porast u sljedeće 3 do 4 godine. Tumori su kronične bolesti i kod tih bolesnika najveći problem je da se ljudi više ne usuđuju dolaziti u bolnice zbog straha da se ne zaraze. A s druge strane, bolnica ih ne može primati zbog preopterećenja. I taj jedan teret na naš zdravstveni sustav je ogroman bio u zadnje 2 godine i tog moramo biti svjesni radi toga jer je COVID ozbiljna bolest, opasna, ali sve druge bolesti su podjednako ugrožavajuće za naše građane i trebamo napraviti maksimalni napor da dajemo podršku zdravstvenim radnicima ne samo u tome da im plješćemo kao što smo pljeskali, nego da uistinu radimo s njima kad je potrebno. A to znači da dolazimo u bolnice kad je stvarno neophodno, da idemo na prave preglede kad je vrijeme, da radimo i dalje preventivne preglede i da spriječimo ne samo tumore, nego i neurodegenerativne bolesti i mnoge druge, od dijabetesa, kardiobolesti. Veliki problem će to biti ne samo u Hrvatskoj, nego širom svijeta. S tim moramo živjeti, to već znamo i zdravstveni sustavi se na to dobro pripremaju. Znanstvenici skupljaju sve moguće podatke. Dugi COVID nije imaginacija, to je realnost i svi ljudi koji se bave neuralnim bolestima, kardijalnim bolestima vam govore da od djece do odraslih već sada vidimo
kronicitet u tim fazama bolesti samo zbog toga što su prebolili COVID. Da, evo, pitaću gospodina Kajića oko tog dugo covida, to je također jedna tema koja je ovako malo, da tako kažem, čini mi se isto nije baš najbolje iskomunicirana. Čuje se često o tom dugom covidu i post-covidu, jesu li to isti pojmovi, dugi covid, post-covid, je li to ako mjesec dana nakon covida se malo uspušete kad se penjete negdje gore, pa je to neki post-covid, ili je to ozbiljna nekakva kronična već bolest, godinu dana, dvije? Nisam je prava adresa za to pitanje. Možda gospodin Lukšić onda? Prije profesor Lukšić. Možda nešto malo manje, malo više nego kolega. A malo se zna o tome, je li tako? Pa gledajte, mi imamo... Mi smo, dakle, paralelno s liječenjem COVID bolesnika vidjeli da bolesnici koji su otpušteni iz bolnice imaju smetnje nakon toga. I formirali na vrijeme post-COVID dnevnu bolnicu i do sada je u toj post-COVID dnevnoj bolnici pregledano i liječeno preko 2000 bolesnika od 4000 otpuštenih. Dakle, govorimo o najtežim bolesnicima koji su preboljeli COVID. I prema sadašnjim spoznajama, dakle, postoji nešto što se zove dugi COVID i post-COVID. To nije isto, jel? Nije isto. Međutim, radi se de facto o raznim smetnjama koje ostaju nakon preboljelog, u principu težeg oblika bolesti. Hoćemo moći možda jednog dana govoriti da se kod covida, možda tog post-covida može raditi o nekakvoj kroničnoj bolesti ili je to možda prejaki termin? Pa gledajte, evo, to je ono što smo i ovih godinu i pol pandemije zajedno zapravo učili. Na početku nismo puno toga znali, tek osnovne stvari o tipu virusa i u koju grupu spada. Prema tome, danas vidimo, naravno, s vremenom i komplikacije koje ta bolest ostavlja na cijeli sustav, dakle i na krvnožilni, ne samo na plućni, nego na krvnožilni, pa i na ostale, dakle, organe koji su pogođeni i tu možemo očekivati definitivno, budući da je teško da ćemo se virusa riješiti. On će biti prisutan nama, mi ćemo imati COVID bolesnike i vrlo vjerojatno ćemo imati u perspektivi jedan broj naših kroničnih bolesnika koji će njihova stanja zdravstvena biti pogoršana uslijed COVID. Evo, gospodine Đikiću, vidio sam jednu liječnicu iz bolnice u Dubravi koja je u jednom dokumentarcu prije neki dan rekla da ako je neka dobra stvar kod ovog COVID-a, naravno ništa nije dobro posebno kod njega, ali da je medicina počela tretirati opet i gledati pojedinca, osobu, čovjeka interdisciplinarno i kao nekako u jedinstvenosti. Dakle, ovo je bolest koja napada dosta toga kod čovjeka i razne organe i razne dijelove tijela, pa je bio komentar na tom tragu. Upravo sam to htio naglasiti. Mislim, ja sam napisao jedan e-mail ministru Berošu da bi bolnica Dubrava trebala postati referalni centar u Hrvatskoj za sve post-covid probleme. Dugi covid, nerazumijevanje bolesti, jer mi stvarno, iskreno, ne znamo što se događa sa dugim covidom. Mi znamo da je akutna bolest covid, traje 4 tjedna, imate virus, zarazite se, kod nekih ostaje malo duže, ali to je bolest. Ali ono što traje godinu, 2 godine nakon toga više nije virus. To su mehanizmi unutar našeg tkiva, stanica, koji se mijenjaju i dovode do kroniciteta raznih bolesti. I upravo radi toga Hrvatska treba ulagati u to, treba imati mjesto gdje će se skupiti svi znanstvenici, različiti liječnici, ne samo pulmolozi, nego neurolozi, kirurzi također, zbog tromba i zbog svih drugih stvari. Znači, da bi to napravili, mi moramo ulagati. Moramo ulagati opet u znanje i kada budemo imali naše lokalne rezultate, tada se te lokalne rezultate trebaju evaluirati i gledati kako možemo ne samo pomoći hrvatskim građanima, nego i u budućnosti. Gledajte, turizam ima ogromne šanse ako se Hrvatska pripremi dobro na sve te buduće izazove medicinske, zdravstvene. Tu imamo još jednu dodatnu šansu, kombinacija zdravstvenog sustava i turizma. U smislu medicinskog turizma na neki način da... U smislu pomoći davanja dovođenja ljude na more koji mogu biti liječeni od post-covid sindroma, dugih sindroma, neuroloških, kardijalnih i mnogih drugih. Da, to zvuči kao dobra sinergija. Evo nas još jedno 5-6 minuta do kraja emisije. Gospodine Kajiću, vas bi samo pitao na tragu ovoga što smo sad čuli. Vidimo da ste vi tu sa maskom, mi smo svi bez maske zato što svi imamo ovdje COVID potvrde i sve je kako treba biti, dakle nikakav nije problem, ali malo ste se možda i šalili ili ne, rekli ste mi kao da se bojite i gripe. I sad ta gripa koja prošle godine nije bila, će sad doći neka sezona gripe uskoro pa će onda sa gripom biti problema. Da, događaju se stvari neočekivane. Neočekivano je bilo to da prošle sezone uopće nije bilo gripe. Koliko god mjere, one koje su bile zbog covida uvedene, fizička distanca, maske,
smanjuju i prijenos gripe, ipak je bilo neobično da se uopće nije javila. A ove godine nam se javila već u rujnu. To moram priznati, nismo još objavili. Već ima gripe sad? Ima, još uvijek ne možemo reći sa sigurnošću jesu li to sporadični slučajevi, njoj preko 40 ih je već potvrđeno u Hrvatskoj, jesu li to sporadični slučajevi koji su ne znamo otkud došli i proći će pa prije nego što dođe prava sezona gripe ili će se od toga nastaviti sezona gripe. Jednostavno je to nemoguće sada reći. Sad zanimljiva Jer informacija. mi smo i prije imali sporadični slučajevi gripe tijekom ljeta. Ali ovako 20 i nešto u 2 tjedna nismo imali. Dobro, je li savjet onda da se i sad i od gripe svi cijepimo ili ko može? Pa cijepljenje protiv gripe je desetljećima već. Pa znam, da, ali evo, meni nije padalo na pamet ranije se cijepiti, ali evo sad, jel bi mi savjetovali da se idem cijepiti? Aha, bi. Kao i prošle i pretprošle i svi prijašnjih godina. Ok, evo i gripa, još samo gospodin Pakozdi, da nekako probamo i neki zaključak dati. Pitaću sve kad ćemo biti bez maska, definitivno, prognoza neka, ali nekakav savjet za iduću nekakvu zdravstvenu krizu ovog tipa, što smo mogli naučiti iz ovoga, pa da ne ponovimo u nekakvoj drugoj zdravstvenoj krizi iz komunikacijskog aspekta. Pa još uvijek učimo. Dobro. To je prva stvar. Druga stvar koju smo naučili, ja bi stvarno volio da se malo i našalimo, da smo prije 2 godine napravili istraživanje među ljudima što znači riječ komorbiditet. Da. Danas to svi znaju. A istina, da. Recimo da smo bogatiji za tu spoznaju, ali šalu na stranu, ako govorimo kako u budućnosti ovakav sličan problem predstaviti i kako se s njime komunikacijski nositi, ja mislim da sad treba skupiti glave, ovo što je gospodin Đikić rekao, što širi opseg i znanstvenika i akademskih djelatnika, sveučilišta, studenata i da se naprave dobra istraživanja kako je tko što percipirao, kakve su posljedice toga i da na konto toga onda za ubuduće napravimo nekakav plan djelovanja. Jer ja ću vas podsjetiti samo na jednu stvar koja je sada aktualna. Dakle, istraživanje Medianet 2020. godina, druga polovica, donosi podatak da ljudi političarima vjeruju 6%. Glavni komunikatori u ovoj krizi su političari. Dakle, negdje smo fulali. Ja ne kažem da ti ljudi nisu relevantni, ja ne kažem da ti ljudi ne znaju, ali kad gledate istraživanje i prosjek populacije kome ljudi vjeruju, po istom istraživanju oko 90%, 86% točnije, je da ljudi vjeruju najviše svojim obiteljima i svojim bliskim prijateljima. Kako doprijeti do obitelji i prijatelja? Educirajte ih. Provedite edukacijsku kampanju, naučite ljude kako se prvenstveno ponašati i odnositi, onda će oni to prenositi svojim bližnjima. To je onaj shortcut. Dobro. Ako sam dobro shvatio, najbolji bi bio savjet, dakle, u idućoj zdravstvenoj krizi, ajde, ne morate baš političarima da oni budu glavni prenositelji poruka, jer kao populacija nisu ti kojima se baš a priori vjeruje u široj javnosti. Da malo proširim, ajmo vidjeti kome ljudi stvarno vjeruju. Dobro. Jer nije svejedno ko vam nešto kaže. Dobro. Evo, gospodine Đikiću, samo vi ste rekli, u proljeće već smo u boljoj situaciji, malo je gospodin Kajić manje optimističan, to je zanimljivo, ali svijet bez maski. Netko će reći, u Aziji ljudi nose maske već i desetljećima, kad imaju prehlade razne i to. Hoćemo li mi tu taj simbol te zdravstvene krize, tu masku jednog dana napustiti, ili će sad ljudi početi ovako hodati s maskama i izvan zdravstvene krize? Gledajte, maske su vam potpuno nebitna tema. Dobro. Kad stavite to u jedan ozbiljan kontekst... Evo ovaj čovjek ide u školu i tamo radi... To nije problem maske, to je problem jednog intelektualnog poruke koje on želi poslati preko maske. Vi se borimo protiv sustava, sustav nam ne paše i on je iskoristio svoje dijete i masku kao oružje za to. Zato ja gledam maske kao nešto što nikome nije lagano nositi, nitko od nas to ne voli, ali ako bude neophodno i potrebno, od Azije do Europe, svi ćemo nositi maske da zaštitimo sebe i druge. Treba s vremenom smanjivati nošenje maske kad ste zaštićeni. I upravo radi toga cijepljenje je izlaz za one koji ne vole masku također. Ono što bih želio naglasiti na kraju je da uistinu u Hrvatskoj liječnici, epidemiolozi su napravili fenomenalne stvari. Oni su stvarno odradili od proljeća prošle godine do danas jako puno dobrog i njima treba dati ogromnu zahvalu. Nažalost, među njima i među nama znanstvenicama ima mali broj destruktivnih šarlatana koje ljudi moraju,
prihvatiti kao nešto što se ne sluša. I moja poruka danas bi trebala biti: gledajte točne podatke, gledajte one koji imaju kredibilitet, slušajte njih, jer javna poruka koja dolazi do vas dolazi kao točna od tih ljudi. Pa makar neka to bilo i teško, nošenje maski, cijepljenje, izbjegavanje kontakta, ali to je nešto što je bazirano na podacima koji nam garantiraju zdravlje i gospodarstvo. Svi ovi drugi koji broje klikove na Facebookovima i gledaju sami sebe u ogledalo i sjede u foteljama dok drugi rade u bolnici dan i noć i govore da ništa više nije opasno, da nemamo potrebu za mjere, te ljude nemojte slušati. Evo, jedan drugi panel smo držali također ovdje na temu zdravstvene pismenosti, pa smo se bavili baš time, odabir informacija na internetu o zdravstvu i općenito način na koji se ljudi informiraju, koliko su pismeni oko zdravstva, pa smo tome posvetili zanimljiv dio ove konferencije. Evo, gospodine Lukšiću, profesore, doktore Lukšiću, samo za kraj, vaša neka zadnja poruka i ako nam možete reći, jeste imali nekakve antistres, da tako kažem, metode za vrijeme ovog razdoblja, odnosno ekipa vaša u bolnici, čime ste se onako malo opuštali, jer vjerojatno nije bilo baš najbolje razdoblje za cjelokupni organizam? Otpuštanje od stresa svako na svoj individualni način. Niste u bolnici imali možda nešto organizirano, nije se stiglo? Imali smo organiziranu psihijatrijsku pomoć za naše djelatnike i to je bilo vrlo važno jer bilo je to vrijeme dugotrajnog stresa i, kao što sam spomenuo, pogotovo na broj umrlih bolesnika. Pazili smo na to i sretan sam da se nije ništa loše dogodilo i među zaposlenicima Kliničke bolnice Dubrava. A što se tiče nekakve poruke, ja bi ovo trenutak iskoristio i pozvao naše građane da se cijepe. Cijepljenje je u ovom momentu najvažnija stvar i jedini izlazak iz krize. Za sve ostalo ćemo naći vrijeme i analizirati i učiti na pogreškama i tako dalje. Međutim, cijepljenjem čuvamo život i osiguravamo društvu i djeci da idu u školu i društvu da funkcionira normalno. Ok, hvala vam svima na ovim zanimljivim informacijama i na ovom zadnjem pozivu na cijepljenje. Hvala na ovom svemu što smo čuli još jednom o COVID krizi, o zdravstvenoj krizi, kao što sam rekao, stoljeća. Pričat će se o COVID-u naravno i dalje. Toliko od nas za sada.